To je moj komentar. Može jedno pitanje. Dakle, situacija u gradskom vijeću je takva kakva je. Jel nam možete vi objasniti s kim vi moguće možete koalirati osim sa Kerumom i HGS-om, jer vam izbor nije prevelik. Ono što vam preostaje to su SDP, Pametno i Most. Uvjeren sam da od 35 vijećnika koje ste izabrali, najveća većina voli ovaj grad. I svi oni koji vole ovaj grad, siguran sam da neće propustiti prigodu konačno našem gradu donijeti proračun kojega nemamo. A nemamo ga zahvaljujući lošoj, neaktivnoj i katastrofalnoj politici zadnja dva mandata. Onaj vijećnik koji nije u stanju oteti se svojoj stranačkoj stegi i ne donijeti proračun za ovu godinu i potom u krajem rujna, kada kanim donijeti nacrt proračuna, razvojna proračuna za 2018. godinu, taj na tog vijećnika ne računa. Svi oni koji vole ovaj grad su dobrodošli. I još nisam počeo razgovore s nikakvim predstavnicima drugih strana radi građenja većine. To ću učiniti prvog dana nakon što se uvjerimo u jako dominantnu i rekao bih nadnošnu pobjedu koju očekujemo u drugome krugu. Dobro, znači li to da će vas podržati SDP ili Most ili... Ponavljam, očekujem potporu svih vijećnika koji vole ovaj grad, kojima je program kojega smo predstavili prihvatljiv. Ima stranaka, ima lista koji se podudaraju u brojnim točkama našeg programa, osobito u onome segmentu strategijskog promišljanja grada, donošenja kvalitetnog GUP-a, otvaranje novih radnih mjesta mladim ljudima u području kreativne industrije, IT tehnologije, poticanja obrta, transparentnog financiranja, izbjegavanja klijentelizma i svega onoga što se nagledali zadnjih 8 godina. Dakle, da, vrlo je jasno vidjeti koje su to političke snage predstavili program za promjene. Program za promjene kojega smo i mi vrlo jasno i glasno kazali i koji su doprli do građana. Dakle, onaj ko hoće promjene u našem gradu je dobrodošao u budućoj većini kojim ćemo upravljati u naredne 4 godine. Znate li vi koliko...